Do 80. godina prošlog stoljeća ovdje slikanje i snimanje nije bilo dozvoljeno. Stranim državljanima je bilo čak i zabranjeno bilo kakvo zaustavljanje. Većina prolaznika je tada nije ni slutila da upravo Han Pijesak krije jednu od najvećih strogo čuvanih tajni bivše Jugoslavije. Udaljeno samo 10 km u planinskim vrletima podno brda Žep, na lokalitetu Crna Rijeka, smješten je ovaj skriveni misteriozni grad. To je bilo uvijek neka tajna, vojna tajna koju je ovaj narod i poštovao i na kraju krajeva nije nikad ništa ni znao oko toga. Tako da vrlo malo se i pričalo i to je vojska radila svoj posao, vojska JNA, vojska bivše Jugoslavije. Malo se znalo, ali se i pročulo. Bilo je ovo zapovjedno mjesto bivše JNA. Prema pričama, u to vrijeme krilo je najsuvremenija vojna i tehnološka dostignuća. Tada je bilo jasno da se radi o atomskom skloništu namijenjeno za neku vrhovnu komandu. Radoslav Golić i njegova obitelj upravo su zbog gradnje ovog kompleksa sa ovog područja iseljeni još krajem 40. godina. Njegova i još nekoliko obitelji iseljeni su bukvalno preko noći. Kažem vam, pod prijetnjom sile da ako se sutradan ne budemo pokupljeni odatle, da će oni primijeniti silu. I tako je i bilo. Mi smo otišli. Objekat koji je trebao služiti kao sklonište za Tita i u kojem se navodno krio Ratko Mladić danas je neupotrebljiv. Čuvaju ga pripadnici oružanih snaga BiH. EUFOR ga zapečati još 2005. Danas se vidi samo prošlost. Dalje od ovog punkta se ne može. Bilo kakvo snimanje ovdje ni danas nije dozvoljeno. Od 1950. godine, kada je ovdje u blizini Han Pijeska započela izgradnja vojnog kompleksa Crna Rijeka, nitko točno ne zna kada je i završena. Ovaj prostor iza mojih leđa i 66 godina poslije ostao je obavijen velom tajne. Jedini podsjetnik da se ovdje nešto nalazi je ovaj znak. Tako je mjesto koje je nekada krilo veliku državnu tajnu postalo mjesto oko kojeg se bore država i jedan entitet. Čija imovina, vojna ili entitetska, na koga će biti uknjižena, što je perspektivna, što nije, glavna su pitanja koja su Han Pijesak ponovno vratila u fokus domaće javnosti. Crna Rijeka je neperspektivna lokacija. Znači, i ona je jedna od neperspektivnih lokacija koje još uvijek mi obezbeđujemo i čuvamo sve dok ih ne budemo predali vladi entiteta koje će i kasnije dodijeliti, obično i dodjeljuje lokalnoj zajednici. Radio-relevantno čvorište je perspektivna, a ova je neperspektivna. No još se ne zna kome će na kraju ova površina i pripasti. I dok bivši vlasnici očekuju povrat imovine, postavlja se pitanje zašto ovaj lokalitet lokalna zajednica već ranije nije iskoristila u turističke svrhe. Pa vjerovatno sa jednim dobrim programom koji bi stručni ljudi osmislili, da sama lokalna zajednica bi imala sigurno nešto od toga. Sad, da li će to biti, da li će jednostavno lokalna zajednica moći da raspolaže tim ili neće, to je neko pitanje za neka druga vremena. U prošlom vremenu podzemni grad, simbol jednog stoljeća i vojne sile, u ovom vremenu postao je samo podsjetnik na jedno vojno čudo. Čudo očuvano od pogleda, ali ne i od vremena. Vlado Marić, N1, Han Pijesak.